Pa u povodu dana vatrogasaca, odnosno Svetog Florijana, zaštitnika vatrogasaca koji je bio u ponedjeljak, danas je u Puli organizirana svečana sjednica Skupštine Hrvatske vatrogasne zajednice, gdje smo mi domaćini kao vatrogasna zajednica Županije i područna vatrogasna zajednica Pule. U povodu održavanja sjednice i u povodu dana vatrogasaca organizirani prijem u komunalnoj palači, gdje nas je primio župan Istarske županije i pročelnik grada Pule u ime gradonačelnika. Na prijemu su bili prisutni članovi kolegija, odnosno to je uže rukovodstvo Hrvatske vatrogasne zajednice i zapovjednici, predsjednici područnih vatrogasnih zajednica Istarske županije. Tako da smo ove godine imali jedan zajednički prijem svečani nego za ovu ljetnu požarnu sezonu. Pripreme su pri kraju, gotovo završene i vatrogasci u potpunosti ulaze spremnu u ljetnu požarnu sezonu i možemo garantirati, pogotovo sa pozicija vatrogastva Istarske županije, sigurnost građanima Istre, odnosno gosti koji dolaze. Na svaki mogući problem ćemo imati kvalitetan odgovor. Koliko ćemo biti efikasni više puta ne ovisi o nama nego drugim faktorima klimatskim. Međutim, da ćemo na svaku ugrozu reagirati promptno, kao što smo to i do sada radili, tako da mogu biti građani i gosti sigurni. A gosti koji dolaze u Istru, oni, s obzirom da poznamo sustav vatrogastva i zaštite u Europi, imaju istu razinu zaštite kao u svojim zemljama, a mogu ono bez pretjerivanja reći čak i bolju nego u svojim domicilnim zemljama. I tako turisti koji sve češće kao motiv dolaska u neku destinaciju odabiru sigurnost. Mi smo tu na zavidnom mjestu i zahvaljujući ljudima prvenstveno